danas poruke Auschwitza? Ne. Ne samo Hrvatska, i sve te prinčevske glave, princezice i svi ti državnici, svi koji su došli tamo, možda je po koji ispustio suzicu gledajući te strahote, ali budite sigurni da čim su krenuli leđa Auschwitzu, da su vrlo brzo zaboravili što se tamo dešavalo. Ista priča, i mi smo imali svoj Auschwitz također, 1991. Ja? Imali smo mi puno Auschwitza, imali smo, danas Auschwitz je diljem svijeta, ima Auschwitza koliko hoćete, ali ljudi nemaju dovoljno senzibiliteta. Meni se čini da nemaju, jer da imaju, možda bi toj djeci, jedna Schillerova lista koju sam vidjela ne znam koliko puta, ponovno sam gledala, ali zato ne samo da sebe uvjerim, ja sam sebe davno uvjerila što znači, spoznala što znači ta stravična tragedija. Međutim, mislim da naša djeca, mi ne smo naša djeca, naša mladež, to je ono najgore. Ali to je vjerojatno druga tema, ovo što se dešava sada u Osijeku, u gradovima koji su itekako stradali za vrijeme rata, koga se dovodi, koga se sluša, što to naša mladež sluša, jesu li zaboravili? Ne treba zaboraviti, naravno to su parole, samo trebalo bi stvarno razmisliti o tome i uvjeriti sebe da nikada ne smijemo zaboraviti, ni ovo, ni nikada.